nikoga nećemo ostaviti da se snalazi sam. Dom je dom i svatko ima pravo na svoj dom i radimo ovaj zakon sveobuhvatno. Mi nismo u potpunosti definirali na koji način ćemo kome pomoći, svima ćemo pomoći, pomoćemo na najbolji mogući način i zato radimo više verzija zakona, a evo sutra imamo i podskupine koje će detalje obrađivati po pojedinim temama, imamo sutra jednu podskupinu, imamo preksutra jednu podskupinu koja će onda iznijediti sama rješenja u zakonu. Hrvatsko gospodarstvo je donekle i na koljenima i mislim da smo zaslužili malo favorizirati svoje izvođače, svoje projektante i svoj domaći proizvod. Ono što je ovdje iskomunicirano u prvom redu, to je da sve javni objekti koji su vezani za bolnice, škole, fakultete i ostalo idu u punoj razini sigurnosne otpornosti. Za ostali dio vezano o kategorizaciji oštećenja koja je bila na temelju prvih pregleda, upravo se na nivou radne skupine nastoji donijeti koje su to opće razine koje se mogu postići iz građevina koje su građene prije nekih 100 i više godina. Znači, kompletna procedura kao što se sada izvodi temeljem projekta, izvode se građevinski radovi, a stručni nadzor koji obavlja kontrolu gradnje kontrolira da li sve izvrijeđe građevinu u skladu sa projektnom dokumentacijom.